Dobar dan, dragi gledatelji, dobrodošli u jesensko izdanje emisije Priče u hodu. S obzirom da je listopad poznat po Oktoberfestu, u našu današnju šetnju ne započinjemo u Njemačkoj, ali započinjemo pivom. Pivo, ako se pije umjereno, ublažava temperament, bodri duh i pomaže zdravlju, rekao je davno treći američki predsjednik Thomas Jefferson. Je li to uistinu tako, nismo provjerili u lokalnoj pivnici, nego u laboratoriju osječkog PTF-a. Upoznajte Kristinu, prvu hrvatsku doktoricu za pivo. Pa to je malo medijski ovako napuhano, ali evo ja sam doktorirala na sladu zapravo i na pivu od pšeničnog slada koji je bio uglavnom zaražen sa nekakvim pljesnima. Pa eto, to je valjda onda medijima bilo zanimljivo kao doktorica piva. Evo, zašto baš pivo? Odakle ljubav vas i piva? Pa zapravo je dosta rano krenulo jer sam već kao mala voljela pjenu od piva. Ali evo, zapravo sasvim slučajno je se pogodilo da moj šef i mentor preda ovaj kolegi baš meni. Evo, možemo za početak neke zabavne činjenice o pivu koje ljudi možda ne znaju. Pa evo, ne znam, možda su sad već to i dosta toga i čuli, jer dosta se i priča o pivu, pogotovo u listopadu. Možda da počnemo od samog početka, to je jedno od najstarijih pića, fermentiranih pića koje je čovječanstvo uopće pilo i počelo praviti, proizvoditi. Dakle, oko 6000 do 8000 godina prije Krista računa se da je već započela nekakva veća proizvodnja piva. I do tada, do 9. stoljeća poslije Krista, zapravo to pivo nije ni izgledalo kao ovo koje mi sada pijemo, jer se nije dodavao hmelj. Tek oko 9. stoljeća je taj prvi zapis da je u pivo dodan hmelj. U to vrijeme su ga proizvodili redovnici i proglašena kao ljekoviti pripravak. Tako da su oni zapravo mogli piti i tijekom posta i tijekom nekakvih velikih napora i uglavnom je to onda završavalo sa puno velikih trbuha, pa tako danas i poznajemo pojam pivski trbuh. Ono što je još zanimljivo o pivu je da su ga u početku zapravo kuhale žene. I postojala su nekakva stroga pravila, to su uglavnom bile žene koje su bile ili udovice ili nisu bile udane, a ove koje su bile udane, one su to kuhale evo, kao, ne znam što su pekle kruh, tako su kuhale i pivo. Pivo je bilo dosta hranjivo i zdravije zapravo od vode jer je bilo prokuhano. Nije imalo toliko puno alkohola kao današnje pivo. I zapravo su ga i djeca mogla konzumirati i poticalo se djecu da piju pivo. Nakon nekog vremena su žene proglašene vješticama koje su kuhale pivo i taj posao su preuzeli muškarci, ali ono što mi danas povezujemo sa vješticama je zapravo to da su imale metlu koje su stavljale pored vrata ili iznad vrata da bi se znalo da je pivo spremno za konzumaciju ili prodaju. I naravno ta metla je služila da se pomete nered od zrna, prašine i slično koja se javlja kad se kuha pivo. Imale su mačku koja je lovila miševe, naravno oko zrna uvijek ima puno miševa. I imale su šiljate šešire kao vještice što mi danas portreiramo. Dakle, ti šeširi su ih isticali u nekakvim gomilama, sajmovima ili nekim drugim događajima da bi se znalo da je tu pivarica i da mogu doći popiti pivo. Koliko je težak proces kuhanja piva? Kako izgleda, mislim, ne govorimo o industrijskom procesu, nego o ovom ovako kućne radinosti? Pa zapravo nije toliko zahtjev, mi se sad znojimo jer je vruće i ugrije se prostorija kad se kuha. Međutim, iziskuje jedno određeno vrijeme, 6 sati kuhanja,
Znači, pivo ide hmelj, slad, voda i u današnje vrijeme dodaju sve i svašta. Znači, pa može se dodati i nekakve neslađene sirovine, ali kvasac je taj koji onda potakne tu fermentaciju, odnosno provede fermentaciju i onda dobijemo zapravo pivo. A odakle, što mislite, odakle je tolika pomama za kraft pivima, za kuhanjem piva u kadama, kod kuće to čujemo, kako ljudi pričaju i odmah onako super dobro, idealno, je li to stvarno istina i odakle je pomama tolika zatim? Pa ja mislim da je stvar više u nekakvoj u osjećaju posebnosti kad pijete takvo pivo, jer ne pijete običan lager, industrijski, koji svi onda nazivaju kao nekakav kao nešto što je to obično i jednostavno. Pa i dobije se u tom craft pivu puno više, naravno, okusa, aroma, mirisa, tako da vjerojatno ljude to privlači. Evo, što se sve može staviti u pivo? Što je možda najzanimljivije što ste vi probali? Mi probali. Pa evo, baš trenutno sad ćemo praviti pivo sa cvijetom konoplje, industrijske konoplje. I to je bilo dosta dobro prihvaćeno od naših studenata, pa evo sad idemo na hombre sa tim pivom. Ali stavili smo od najčudnijih stvari alge, da, što je rezultiralo se dosta visokom koncentracijom teških metala u pivu, tako da ga nismo pili. Može se staviti bilo kakav sok, naranđina kora, mislim, stvarno svašta. Koliko traje proces kuhanja i kako nakon kuhanja izgleda to sve, koliko mora pivo stajati da bi se moglo konzumirati? Pa evo, znači, rekla sam oko 6 sati otprilike traje to kuhanje i čišćenje ovih opreme. Nakon toga oko tjedan dana traje fermentacija, nakon toga ide na hlađenje, na nekakva 2 stupnja idealno bi bilo. Tijekom jednog dana da se kvasac i proteini, hmelj, zaostali hmelj, ali da se to sve istaloži. I nakon toga se pivo može gazirati i može se odmah zapravo konzumirati, iako je naravno puno bolje ako odstoji jedno tjedan, 2, 3, zavisi o kojem pivu je riječ. Spomenuli ste opremu, trebamo li mi svi imati opremu ako želimo kuhati pivo kod kuće? Pa, uglavnom bi trebalo, iako ima entuzijasta koji kuhaju i u običnim loncima, samo što je to naravno puno teže onda sa regulacijom temperature. Ovi koji kuhaju u kadama, odnosno, to se vjerojatno više odnosi na to da se, dakle, danas se može kupiti ekstrakt slada koji se pomiješa sa vodom i dobijete sladovinu koju kasnije onda možete samo prebaciti u fermentor, dorati kvasac i to je onda to. Evo i za kraj, vino je nektar bogova, pivo je nektar koga, čega? Pa rekli su robova i zapravo se i plaćalo robove pivom. Međutim, ipak je to došlo do nekakve drugačije razine tijekom stoljeća i postalo i to nekakav gospodski napitak, pogotovo se sad napori ulažu da to pivo, evo, taj kraft zapravo i pridonosi tome da se pivo malo ozbiljnije shvaća i da je tu negdje kao sa vinom. In pivo veritas. I za kraj, ako se počastite pivom, ne sjedajte za volan. Nakon piva u našoj novoj rubrici Pitalica odlučili smo saznati kako izgleda jesen u očima mališana. Pođimo u dječji vrtić Lane. Što ti znaš o jesenu? Što ćeš nam ti reći? A da, mi ne znam. Što je to jesen? Jesen je kad je hladno i kad padaju lišće na tlo. A kako to pada lišće? A to neko dođe do drveta i trese drvo da pada lišće? Ne. Nego? Vjetar. Vjetar. Znači da na jesen puši jak vjetar? Da. Ja se mi moramo nekako posebno onda obući za jesen ako pa je malo hladno. Pa trebamo obući duge rukave i jaknu i 2 majice. Jednu kratku, jednu dugu, ali prvo dugu, pa onda kratku. Pa... A na noge?
pa noge duge hlače i treba mu buđi debele jakne. Toliko je hladno. A čovječe, je li kad jesne, je li ima noge da se učemo? Ne. Nego? Nego budemo pod nakrivenom da ne pada lišće na nas i da ne pada kiša na nas. Mm. A što onda dođe nakon jeseni? Dođe ljeto? Ne. Nego? Zima. Zima, onda još hladnije. Znamo proljeću. A o jeseni? A o jeseni samo znam to koje se životinje pojavljaju i što radi. Ajde, čujem. Koje? Taj dan lišće mir boju i otpada i... A koje životinje se pojavljaju? Rekao si da znaš. Divlja svinja. U Osijeku divlja svinja? Ne! A nego gdje? U divljini. A koje još životinje? Možda davar. Davar? A kako izgleda dabar? Šta on radi? Ja nisam nikad vidjela. Glota drvo. Zašto? Šta će mu to drvo? Zato što mu stabla stalno idu u živce. A si vidjela ježa? Ne. A si mazila ježa? Ne. Da? I nije te ubo? Ne. Oh, I malog. I malog? Malog, nisam velikog, nego malog. Mogla sam dirati po bockama zato što još nisu dovoljno oštre. Aha. Bio sam na moru pa sam vidio barem neku vjevericu, a medvjeda kojeg spava i... Evo, i vidio sam vuk, ali nije bilo ga u šumi, bila je samo šuma prazna. Proljeće se javlja poslije jeseni i i tek poslije proljeća ide zima i onda to bude nova godina i onda Božić i onda tani blagan i onda praznik i onda vikend. No, listopad nije mjesec kada samo pada lišće. On je i mjesec hrvatske knjige, pa je stoga pravo vrijeme da upoznamo ne toliko poznatu, ali vrlo perspektivnu osječku spisateljicu Martinu. Dobar dan, Martina. Dobar dan. Za početak, da se razumijemo, zašto na vašoj knjizi piše Dora Medak, a vi se zovete Martina Bando? Pa, odlučila sam se za umjetničko ime pri ovoj objavi moje knjige, zato što pišem toliko toga od publicistike do beletristike da sam htjela nekako to razdvojiti, tako da ovaj moj prvi roman, koji je više ovako romantičnog karaktera, sam pod imenom Dora Medak objavila, jer to mi je to tako baš dobro zvučalo za jednu spisateljicu romantičnih knjiga. Evo, romantična knjiga, može malo ukratko o radnji, za sve je kriv Hollywood, zašto baš Hollywood? Ideja je došla od toga zato što sam ja razmišljala koliko zapravo Hollywood i ti romantični prikazi u hollywoodskim filmovima utječu na našu percepciju ljubavi i romantike, koliko oni mogu zapravo utjecati na naše očekivanja kad se mi nađemo u situaciji da biramo, jel, partnera. Tako da je to neka tema i motiv vodilja bilo u ovoj knjizi. Iako knjiga nije samo ljubavne tematike, ima više likova, tu je i prijateljski odnos i različiti drugi odnosi, također i jedan kao poslovni aspekt razmišljanja o karijeri, općenito o našoj budućnosti, tako da nije čisto ljubavno, ali ipak neki vedar optimističan duh kroz cijelu knjigu, pa onako nekako najbolje nazvat romantična komedija. Evo, za koga je ova knjiga zapravo namijenjena? Koja je možda ciljana publika i koje je možda ciljano vrijeme za čitanje? Ljeto nam je prošao, ali evo jesen je onako tmurna, sumorna, možda da se malo razveselimo. Jesen je uvijek dobro doba za čitanje, jer tad možemo stvarno napraviti atmosferu, ono, skuhamo si kavu ili čaj, neko fino piće, sjednemo na našu omiljenu sofu, uzmemo dragu knjigu u ruku i čitamo i nema bolje provedenog kišnog popodnevna kada moramo ostati u kući. Tako da definitivno preporučam, jesen i zima su
pravo vrijeme za čitanje knjiga. Ovo je jedna vedra knjiga koja će svakogo raspoložiti, tako koliko god bio tumuran dan, malo ćemo ipak dobiti osmih na lice čitajući jedno zabavno, opuštajuće, lagano štivo. Jesu li ciljana publika žene ili ipak ima nešto i za muškarca, možda mogu nešto naučiti iz knjige? Naravno da mogu, iako naravno najveći interes za knjigu su pokazala žene, pogotovo u toj nekoj dobi od 20 do 50 godina, jel kako su i likovi u romanu, otprilike u svojim 30-ima, pa nekako se onda ljudi najviše mogu tako povezati, ali svakako, mislim, nije tipično žensko štivo, nije tipični neki ljubavni roman, tako da tu svakako i dečkima može biti puno zanimljiv stvari, mogu otkriti i malo možda bolje upoznat ženski um. Evo, i kako se kod vas rodila ljubav prema pisanju? Pa ja još od malih nogu pišem, čitam, jako puno sam u djetinjstvu čitala i nekako se sve to, jel, taložilo s godinama, i onda kad sam eto postala malo starija, nakon punoljetnosti sam nekako odlučila da je možda tu moj put, moj neki poziv da se bavim i pisanjem. Naravno, baš kod nas se ne može živjeti samo od pisanja romana, tako da se ja bavim još i mnogim drugim stvarima. Pišem stvarno i članke i blogove i eseje i putopise, tako da nekako si to nadopunim. Po novom setu malo sam se ubacila i književni turizam, tako da imam i radionice, pripremam i radionice pisanja, radionica poezija i vino, tako da eto, bit će svašta zgodno. Vaši gledatelji nek poprate Books and More HR, moje profile na društvenim mrežama, tamo će biti objavljeni svi sadržaji, radionice i novosti vezano i za pisanje i sve. Evo, možemo se vratiti na Za sve je kriv Hollywood. Je li to jedini roman iz vaše ruke, nastao iz vaše ruke ili se još nešto skriva? Za sad je to jedini objavljeni roman. Naravno, u ladici ima, čeka još 5 novih u pripremi koje trebaju proći još malo proceduru, uredništvo i tako, lektorsku, pa ćemo vidjeti kako vrijeme bude pokazalo, kojim tempom ćemo objavljivati, a u Books and More vidjet ćemo. Što možemo da očekivati od vas, ponovno nekakvo ljubavno humoristično štivo ili nešto drugo? Svakako i novo romantično ljubavno štivo, ali bit će i iznenađenja u različitim žanrovima, od science fiction do nešto malo više ovako publicistike, pa eto, pratite, bit će svašta. Ako ne znate što čitati, Martininu knjigu Za sve je kriv Hollywood možete posuditi u Gradskoj i sveučilišnoj knjižnici Osijek. Dora i Tena, koje žive u zelenom prostranstvu đakovačkog Perivoja Josipa Jure Strossmayera, više nisu same. Što to ti maritelji zoološkog vrta rade u Strossmayerovom Perivoju u Đakovu? Pa evo, u ovom slučaju dovezli smo mužjaka crvene europske vjeverice. To je, znači, jedan projekt reintrodukcije crvenih europskih vjeverica u ovaj park ovdje u Đakovu, ko što je možda već poznato. Prije nekad su vjeverice ovdje nastanjivale ovaj park, međutim, igrom slučaja su nestali iz ovog parka i ovaj projekt nastoji ponovno reintroducirati ih u život. Zašto je to važno? Zašto je to važno za prirodu? Zašto je to važno na kraju krajeva za cijelu zemlju? To je važno zato što crna europska vjeverica je životinja koja živi na našim prostorima. Uz to što je edukativno zanimljivo ljudima, možda pobliže tu vrstu objasniti, prikazati. S druge strane je bitno zato što postoji u Europi već sjevernoamerička vrsta, u našem slučaju je to invazivna vrsta životinje, koja istiskuje postepeno ovu vrstu vjeverice. A ovim načinom mi širimo tu populaciju. Tako da. Koje su posebnosti ove vrste vjeverice? Pa posebnosti, mislim da iz strane ovako jednog običnog građanina, prvo to što su slatke, zanimljuju se ljudima radi toga, imaju te čuperke na ušima, imaju te velike kitnjaste repove. Ljudi će reći možda za ovu tu jedinku u nastambi, ali to nije crvena vjeverica, zapravo je, samo je tamnija, znači to varira o podneblju, tako da nemate brige, ovo je crvena europska vjeverica.
Ali eto, kada vjeverica izađe iz nastambe nakon nekoliko mjeseci, vjerojatno će biti još uvijek pitoma i vjerojatno će dolaziti do ljudi. Imate li neku poruku za ljude što trebaju raditi kada im se vjeverica približi, odnosno što ne trebaju raditi? Naravno, ni u kojem slučaju vjevericu ne treba pokušavati, primiti, uloviti, dirati, maziti, kak bi to najrađe svi radili, jel? Jednostavno se odmaknuti, možda pripaziti da djeca ju ne naganjaju, ako će se baš približiti na taj način. Mislim da nije dobro hraniti sa svojom hranom, po park vodi su postavljene hranilice, također u kućici ovdje ljudi paze i brinu o njima, tako da isto imaju dovoljno hrane, jel, u prirodi ovdje isto u ovom parku. Znači ništa dobro se neće napraviti ako će netko od građana na svoju ruku pokušati hraniti. Eto, sad možemo, Iva, malo čuti malo više o ovoj vjeverici koju su u Đakovu nazvali Đuka. Jeste li ju vi nekako nazvali u Zagrebu ili ste to ipak prepustili Đakovu? Ime smo vi ipak prepustili vama, nismo pridonijeli neko naše ime za njega. Svakako nam je bio jedan od milijih životinja za koje smo se brinuli, specifično meni jer sam ja radila sa njim. I mislim da mu ime jako dobro paše. Eto, kakav je njegov karakter? Dosta je znatiželjan, zaigran, bio je dosta dobro u interakciji sa posjetiocima i sa nama. Dalo se jako dobro raditi sa njim i uvijek je bio zainteresiran za neke nove stvari. Ali vjeruješ da će biti sretan ipak ovdje u prirodi? Vjerujem da će mi biti odlično ovdje. Pogotovo jer sam ja ovdje prvi put i kad sam vidjela ovaj park i kućicu, baš sam se oduševila za njega. Mislim da će mi biti iznimno dobro. Super, hvala. A tko zna, možda u krošnjama Strossmayerovog perivoja uskoro budemo gledali neke nove vjeveriće klince. Zaljubljenici u fotografiju i video imaju razloga za veselje. U gradu na Dravi od sada postoji mjesto gdje njihovi snovi mogu postati stvarnost. O čemu je riječ, saznajte u idućim minutama. Možete nam malo bliže pojasniti o čemu se radi? Što je to 3M Studio? Dobar dan, pozdrav svima. Dakle, 3M Studio je jedan kreativni i polivalentni prostor namijenjen za kreativce, fotografe, kolege, videografe, da rade svoje projekte na nekom malo većem nivou. Znači, otvoreni smo za iznajmljivanje prostora, za kolaboracije. Najviše smo orijentirani u biti kolegama iz struke, ali isto tako želimo neku suradnju malo veću sa akademijom, sa nekim institucijama, tako da vidjet ćete ovdje po prostoru, imamo puno zanimljivih gostiju koji mislim da će uveličati ovo otvorenje i da bi to trebalo biti. To nije samo fotografski studio jednog fotografa koji dovodi svoje klijente, nego je mjesto okupljanja da možemo raditi radionice, da možemo zajedno kreativno surađivati. Onaj ko zna puno neka dođe naučiti onoga ko zna malo, neki početnik neka dođe, tu ćemo ga uvijek pogurati i sa opremom i sa znanjem i sa svim. Tako da, mislim, danas je na internetu sve dostupno i glupo bi bilo sakrivati nekakve informacije i nešto, želimo to dijeliti sa svima, najviše sa mladima, najviše sa srednjom školom, fotografskom, obrtničkom, isto tako sa akademijom, tako da mislim da u poguravanju mladih da je to u biti pravi bit. Jedan komercijalni dio studija postoji naravno, ali fokusiramo se više na umjetnost. Upravo zbog toga na samom otvorenju studenti odsjeka za kreativne tehnologije Osječke akademije pokazali su čime se trenutno bave i u čemu im studio može pomoći. Naš odsjek inače se bavi scenografijom, kostimografijom i lutkom. Lutkom i u filmu i u kazalištu, kao i sve ostale discipline koje sam spomenula, a mi spajamo na našem odsjeku sve te discipline i kazalište film u jednu, a to je lutka film. I evo, budući da je to jedan medij koji je zaista traži potrebe što se tiče opreme i tehnologije, nama je izvrsna prilika ovdje predstaviti naš projekt uz pomoć 3M studija koji nam je ustupio i neku opremu, tako da evo, ovo su nekako idealan spoj akademije i studija, naši studenti su ovdje koji će također pokazati što smo radili, kako izgleda neki proces. Planirate i dalje surađivati sa studijem? Tako je, planiramo.
planiramo i drago nam je da nam mogu stupiti neka tehnološka znanja i naravno kvalitetu. A gdje se sada nalazimo? Evo, sad se nalazimo u našem tako nazvanom Studiju 2, gdje smo jedan čošak prigodno uredili vezano za Halloween sad koji nadolazi. To je upravo primjer naše djelatnosti koju planiramo raditi. Znači, kreativna agencija koja ima svoje klijente je došla i iznajmila jedan dio studija, uredila ga po svom ukusu. Sljedećih 10 dana će ovdje se raditi sessioni sa privatnim i poslovnim klijentima. Nakon toga možda ćemo ovo pretvoriti u nekakav božićni čošak, možda nešto kako bude išlo po sezonama, ili apsolutno ako neko od kolega ima modele, fashion, bilo kakvi drugi poslovi. Zato kažem polivalentne dvorane, imamo jedno 3 prostora koji mogu raditi u isto vrijeme, a da međusobno jedni drugima ne smetaju. Tako da osim samih fotografija koje radimo, naravno da radimo i video, u današnje vrijeme podcasti i mogućnosti live-a, mogućnosti nekih intervjuiranja, znači za sve smo otvoreni. Znači 3M će definitivno doprinijeti razvoju fotografije i videa u Osječko-baranjskoj županiji, ali i šire. Dugoročno se nadamo da, zato što evo, jedan od najočitijih primjera je analogna fotografija. Jako puno mladih je ponovo se vraća toj staroj vještini. U Osijeku, nažalost, ne postoji mjesto koje razvija crno-bijele i filmove u boji. Sve se šalje za Zagreb, jako dugo se čeka. Ja na svom primjeru znam da sam počeo manje fotkati analogno, jer moram čekati mjesec dana da mi dođe film. Ovdje imamo jedan, tako nazovimo sada, skladište 4 koje ćemo u sljedećih 6 mjeseci pretvoriti u laboratorij za razvijanje filmova. Pokrenut ćemo malo radionice. Još mi imamo u Osijeku par starih majstora fotografije koji mogu poučiti mlade kako se to radi, da probamo sačuvati taj zanat do kraja, dakle da ne bude sve samo digitalno, nego da radimo, znači, i analogno, onako kako je sve to u stvari i počelo. Za kraj glazbena poslastica. Jedna jedina neponovljiva Doris Dragović, čije hitove 19. listopada u glas pjevao popunjen gradski vrt. Doris, dobrodošli na Osječku televiziju. Evo, ponovno ste u Osijeku nakon 2 godine. Raduje li vas to i kakva je osječka publika? Naravno da me raduje. Evo, sama činjenica ta što smo brzo ovdje došli ponovno nakon 2 godine i malo nam je. Dakle, mi bi se vrlo rado tu družili. Iz mojih početaka se sjećam, dakle, vrlo rado mojih koncerata ovdje u Osijeku. Nekako je doći u Osijek, ali dobro, to ste već čuli vjerojatno 100 puta, ta topla slavonska duša, pa evo, kao doći doma, tako je nekako. Evo, s obzirom na vašu bogatu karijeru, kako birate repertoar? Uvijek napravimo jednu konstrukciju prilagodimo je mi prostoru i vremenu, ali kad su u pitanju velike dvorane i veliki projekti kao što je i ova večeras, onda nekako se držimo tog jednog konstrukta. Dakle, onda donesemo tu konstrukciju Split, u Osijeku, Zagrebu, Rijeku, Zadraju. Tako da, u svakom slučaju, biramo taj repertoar prema tome kako nas veseli i kako nam je nekako drago i kako smo nešto osmislili, pa se onda veselimo tome. Možda je dobro, možda nije, ali evo, svakako dušu veseli. Za vas je karijera duga 4 desetljeća. Odakle još uvijek crpite snagu? Pa mislim da
nije crpljenje snage iz mene ili nešto, to je nekako Božja volja da to tako bude, i kad to ne bude Božja volja, neće više biti. I dobro, ne razmišljam u smislu trošenja, nego razmišljam u smislu dobitka. Ja nekako uvijek mislim da sam puno više dobila sa svakim koncertom nego što sam dala, jer to su tolike količine tople, drage, dobre energije, velike količine nekakve srdačnosti i nečega što se ne može s ničim mjeriti. Tako da mislim da sam ja na dobitku. Spomenuli ste Božju volju, je li onda pjevanje posao ili poziv? Definitivno poziv, definitivno. Ono trenutka kad postane posao, on postaje onda i besmislen. On zaista nema smisla. Evo i za kraj pitanje, kolika nam stvaru za sriću triba? Evo, kako je pjesma rekla, odnosno kako je Vjekoslava Huljić rekla, malo. To je jedna od najvećih mudrosti koje sam ja mogla ispjevati. Ne moja, naravno, nego od moje drage prijateljice, moje pjesnikinje. Ja je zovem da je poetesa moje duše. Najveća istina koja može biti je da zapravo svo naše blago, sav smisao se nalazi u malim svakodnevnim stvarima, jer onaj ko čeka da mu se dogodi velika stvar, možda nikad ne dočeka velikih stvari, je malo u životu, a možda ih i uopće nema. Ja osobno mislim da je dobro da ih nema, bez obzira su li neke lude, luđačke sreće koje nas onda porazbijaju, jer su tako, čovjek nije baš daren za neke ogromne, ogromne sreće, a tako ni za neke velike tuge. Uvijek je ta ljepota i dobrota i dragost življenja i života upravo u tim malim stvarima koje čine bogatstvo našeg života. Hvala vam najljepša. Hvala i vama. Bok uz bok Velikoj Doris zapjevala je naša Osjećanka Mija Dimšić, kao i dječji zbor Zumbići. Jako sam počašćena, evo moram priznat da sam bila baš iznenađena kad sam dobila poziv i bilo mi je jako drago i mislim da evo, je naš grad lijep, dobar domaćin i nadam se da je Doris i cijeloj ekipi lijepo kod nas. Što si pripremila za svoje Osjećane? Pa evo, ovo ljeto sam bila na Melodijama Jadrana baš sa Doris i ja sam pjevala novu pjesmu U tvojim rukama i ona mi je bila došla i rekla da joj se jako sviđa, što mi je iz njenih usta jako puno značilo, tako da sam evo nekako u čast njoj tu najnoviju pjesmu odabrala večeras. Za kraj, kako je to pjevati pred osječkom publikom? Imaš ti možda malo više treme kad si kod kuće? Pa iskreno da. I najljepše se osjećam jer onak često vidim, na primjer, ne znam, svoje tete iz vrtića, učitelje, ljude koje nisam vidjela 100 godina u publici i osjećam se najbolje na svijetu, a istovremeno naravno da malo i odgovornost i ono želja da se što bolje predstavim. Hvala što ste i danas bili uz nas. Vidimo se za 2 tjedna s novim Pričama u hodu.